Crna Gora ima gotov resurs koji ne koristi, ogromni hidropotencijal Bilećkog jezera. U kojoj se količini električne energije radi, najbolje govori podatak da je riječ o čak četvrtini godišnje ukupne proizvodnje crnogorskih hidropostrojenja. Umjesto da uzme ono što joj pripada, naša država pokreće kontroverzne, neisplative i ekološki problematične projekte, poput gradnje hidroelektrane Komarnica. Bilećko jezero i Crna Gora, prosuta voda, srijeda od 20 sati.